Dobro večer, dobrodošli u Newsflash Glas Amerike. Iz vijesti izdvajamo. Američke vlasti zapljenjuju imovinu jedne muslimanske zaklade koja je, kako se vjeruje, povezana s Iranom. Američka vlada priopćila je i da će glavnom osumnjičeniku za terorističke napade na Sjedinjene Države 2001. godine biti suđeno u Njujorku. Američke vlasti zaplijenit će 4 džamije te jedan njujorški neboder koji su u vlasništvu neprofitne muslimanske zaklade Alavi. Riječ je o islamskom centru u Njujorku, džamijama u Marylandu, Teksasu i Kaliforniji, zemljištu u Virginiji, te o jednom 36-katnom neboderu na 5. aveniji u Njujorku. Oduzimanje vjerskih objekata od strane saveznih vlasti vrlo je neuobičajen potez i postavlja se i pitanje poštivanja prvog ustavnog amandmana koji govori o vjerskim slobodama. Kroz tu zakladu, kako vjeruju američke vlasti, inače prošli su milijuni dolara za iransku državnu banku Bank Melli. Američko ministarstvo financija optužuje navedenu banku za podršku iranskom nuklearnom programu, te je zabranila američkim državljanima i kompanijama poslovanje s tom bankom. Predsjednik Obama jučer je inače produžio sankcije protiv Teherana za još jednu godinu uz objašnjenje da se odnosi s iranskom vladom još nisu normalizirali. Američka administracija objavila je da će Khalidu Šejku Muhamedu, navodnom glavnom organizatoru terorističkih napada na Sjedinjene Države 2001. godine, te četvorici njegovih suučesnika, biti suđeno na građanskom sudu u Njujorku. Oni su bili optuženi pred američkim vojnim tribunalom uspostavljenim u Guantanamu, gdje su osumnjičeni teroristi zatvoreni. Khalid Šejk Muhamed jedan je od zatvorenika koji je svoje priznanje dao nakon što je bio podvrgnut waterboardingu, odnosno simuliranom utapanju, koje je stavljeno izvan uporabe jer je okarakterizirano kao mučenje zatvorenika. Predsjednik Obama započeo svoju azijsku turneju posjetom Japanu, gdje je s premijerom Yukijom Hatoyamom obećao da će dvije zemlje promijeniti njihov dugogodišnji partnerski odnos kako bi se prilagodio potrebama 21. stoljeća. Sjedinjene Države i Japan, kako je rečeno, surađivat će po nizu različitih pitanja poput klimatskih promjena, sprečavanja širenja nuklearnog oružja te Afganistana. Japan će okončati svoju pomorsku misiju opskrbe gorivom vojnih brodova koji podupiru misiju u Afganistanu, ali će vladu u Kabulu pomoći s 5 milijardi dolara. Tijekom osmodnevnog puta po Aziji, predsjednik Obama posjetit će još Singapur, Kinu i Južnu Koreju. Najmanje 5 osoba izgubilo je život u olujama za ostalima od nekadašnjeg uragana Ida, koje su pogodile istočnu obalu Sjedinjenih Država. Najteže posljedice zabilježene su u saveznoj državi Virginiji, čiji je guverner proglasio izvanredno stanje zbog poplavljenih ulica, škola, mostova ili cesta. U Virginiji je odvojenim prometnim nesrećama poginulo 3 vozača. U Njujorku topio se 36-godišnjak koji je jahao na olujnim valovima, a u Sjevernoj Karolini smrtno je stradao stari muškarac kad se na njega srušilo drvo. Kiša i snažan vjetar i dalje pričinjavaju probleme u nekim područjima. Američki centar za kontrolu zaraznih bolesti revidirao je podatke o virusu H1N1. Prema novim informacijama u SAD u razdoblju od travnja do listopada od virusa svinjske gripe oboljela su 22 milijuna građana, od čega je 98 tisuća bilo hospitalizirano. Procjenjuje se da je 3900 građana umrlo zbog komplikacija u vezi s ovom bolešću. Što se najmlađih tiče, oboljelo je 8 milijuna djece, 36 tisuća je primljeno u bolnice, a 540 ih je umrlo. Sa zaključno jučerašnjim danom, diljem SAD-a na raspolaganje je stavljeno nešto preko 41,5 milijun doza cjepiva. Centar za kontrolu zaraznih bolesti objavio je da istražuje prijavljenih 5 slučajeva Guillain-Barrovog sindroma kod građana koji su dobili to cjepivo. Taj sindrom inače dovodi do slabljenja mišića i poteškoća u hodanju, a ponekad i paralize. Prema studijama, razvijanje ovog sindroma prilično je rijetko kod cjepiva sezonske gripe i kreće se oko 1:1,000,000. Jednom mladiću iz Virginije koji je imao takvu reakciju na cjepivo svinjske gripe, liječnici su poručili da će se oporaviti za 8 tjedana. Eto, s ovim informacijama zaključujemo večerašnji Newsflash. Hvala na pozornosti i nadamo se da se ponovno vidimo u ponedjeljak. Ugodan vikend. Doviđenja.